Evo, sazvali smo ovu konferenciju za tisak da kažemo o tome što se dešava ovih dana, odnosno tijekom kampanje vezano uz mene. Vezano uz pritiske na mene, ali prvenstveno na moju obitelj, na moje suradnike, na ljude koji su na listi i da kažem vam što se zapravo doživljavam u ovom gradu. Njihovu podršku. Ne možete ući u izbore sam. Riječanin sam, riječkih sam korijena, ovdje na Sužaku živjela je još moja prabaka. Prošao sam škole u Rijeci, osnovnu školu Brajda, nakon toga gimnaziju. Završio sam fakultet, bio sam najbolji student medicine, bio sam najbolji znanstvenik na studiju medicine, bude bolja. Kad sam završio fakultet kao najbolji student, nisam mogao dobiti posao u kliničkom bolničkom centru, pa sam otišao i 2 godine radio na platformi. Nakon toga, 3 godine kasnije, dobio sam posao u bolnici, međutim, otišao sam u domovinski rat. Nositelj sam spomenice 90-92, nositelj sam spomenice Oluja, hospiciju. Bavio sam se izdavanjem, pisao sam knjige, pišem još uvijek stručne knjige, ovih dana izlazi jedna. Bavio sam se beletristikom, bavio se brojnim lažima i jednostavno, evo, želim danas reći tko sam i što sam. I zašto sam uopće ušao u ove izbore, ja i moje obitelj. Napadaju me zbog, evo, imovinske kartice, ovdje jasno pokazujem, dakle, živimo u stanu na Kantridi, u jednoj lijepoj kući, stan od 125 kvadrata, da ne bi bilo nesporazuma. Imam još jedan stan koji se nalazi na Belvederu, površine 138 kvadrata. Imam dio kuće koji moji roditelji imaju na Krku, znači jednu četvrtinu. Nisam nikada bio član Saveza komunista, uvijek sam bio nezavisan. Nisam član i nemam veze, niti sa HDZ-om, niti sa SDP-om. Nemam veze sa nikakvim masonima, nemam veze niti sa drugim udrugama kao što su Rotary, Lions, ništa. Potpuno sam glasila gradskog Novog lista u kojem sam kao mladi novinar krenuo sa svojim radom. Danas Novi list piše svašta o meni. Evo ga, danas je na portalu izašla slika kako se ne pridržavam epidemioloških mjera. Slika na kojoj sam sa svojim... Što se dešava u ovom gradu? Zabranjuje se ljudima koji su na mojoj listi da imaju medijske nastupe. Gubit će posao u školama. Prijeti im se. Prijeti se... Kolegici, nećemo više financirati sveučilišnu zakladu zato što ste vi tamo. Desničar. Da li krademo? Sve smo stvorili svojim radom. Zar se tako igra u politici? A mi nismo vjerovali da ulazimo u tako nešto. Ne smi to, moramo reći onim građanima, biti zarobljen od jedne klike koja će koristiti sve laži koje su očigledno samo njima dopuštene. Njihova mreža, njihova hobotnica. Ali nećemo odustati, ja nisu svjesni. Mi želimo da u Rijeci svatko može biti, svatko dobiti posao, a ne da mu zato treba partijska knjižica. I danas. Smo prepoznali ono što se dešava u ovom gradu i borit ćemo se ovih 10 dana, do kraja ovih izbora. Nagovarat ćemo sve one koji slobodno misle da izađu, da daju svoj glas za promjene. Drugi gradovi su krenuli u promjene. Vidite što se dešava u Splitu, vidite što se dešava u Zagrebu i mi ćemo u Rijeci ovo promijeniti. Samo ljudi moraju znati što moramo mijenjati i zašto to moramo mijenjati. Ti si uvjeta županija.
koja je jedan od osnivača zaklade i bili ste na sučeljavanju kad mi je rečeno da se uplaćaju u moju zakladu. Jel to župan Kovačić rekao? Ne, ali njegovi suradnici jesu. Možete reći ime? Trebamo mi reći ime, s obzirom na članove upravnog odbora zaklade, značite. Provjerite. Ni tolerantni, ni ne toleriramo baš različitosti. Ja ne znam. Što nismo očekivali, što nismo baš očekivali, nismo očekivali da smo toliko... To je javna stvar, mi imamo svoje mišljenje. Apsolutno, apsolutno. Čemu onda ovo?